So this is our spring kind of campaign. The guys, if it weren't for Buenas, Corona, aprovecho esta guys would be campaña. here in person, but they're here virtually with us. This week, we have Yo several digo, things historiadores de vreme corona, estamos special virtualno virtualno ovdje. events this week you can participate in. Imamo više događaja ovog tjedna u kojem možete So, sudjelovati. what is our topic, anxiety? Dakle, koja je naša tema, ta tjeskoba? Is a good word for it in Croatian. It's kind of strange. We live in a world that physically, I think, Čudno is je, much živimo safer u svijetu than koji je previous fizički mnogo sigurniji danas nego u prethodnim generacijama, ali je pun nesigurnosti i reč da smo preopterećeni stalno se koristi. I tjeskobni smo. Što je onda tjeskoba? Tjeskoba je splet emocija koje prethode strahu koji ćemo osjetiti. Nekad smo prestrašeni, recimo sad sam uplašen, ali vjerojatno ćemo više biti tjeskobni, osjećamo se tjeskobno. Znači, to nije potpuni strah. To nam se može dogoditi. Kada recimo čujemo da je nečije dijete bolest, možda ćete se uplašiti, ali uglavnom ćete više osjetiti tjeskobu. Razmislit ćete što bi bilo da se moje dijete razboli. Ili ima ljudi koji kada uđu u prostoriju, znači osobe koje uđu u prostoriju, kao da podignu razinu tjeskobe u prostoriji. I kad se to proširi u grupi, to zna utjecati na funkcioniranje grupe. I često se ne vidi. Kada hoću zamoliti Rona i Steve-a, Steve je imao dugu i sjajnu karijeru u Parker & Gamble. Ron je radio u Fordu. Obojite će mnogo više govoriti o sebi u našim drugim seminarima ovih dana. Ron, reci nam, kada si osjećao veliku tjeskobu? I nemoj još govoriti kako, do čega je to dovelo. Just a, it's more of a, and you'll, we'll talk about this later, a double bind. Govorit ćemo o tome kasnije, to je više paradox story. To je više neka priča o paradoksu. 2012. An organization as a director. Sam tražili u Kini da vodim jednu organizaciju. And I was given this position by the Ford Motor Company. U Fordu su mi dali tu poziciju. And I knew this going in, but it's not. Onamo, i znao sam to, ali nisam baš shvaćao kad sam dolazio. Imao sam veliku ulogu. Morao sam napraviti, zagraditi novu tvornicu, potrošiti milijardu dolara, najmiti mnogo ljudi i sve je to moralo za godinu i pol dana početi rad. Ali ja sam direktor, pa bilo je dobro. Teško je, mogu upravljati. Kad sam došao tamo, znao sam, ali nisam shvaćao da je u pitanju but everything's negotiated. Koji je u zajedničkom vlasništvu sa još jednom kompanijom. Znači, ja sam direktor, ali ne mogu ništa odlučiti bez slaganja sa obje kompanije. Znači, Ford je imao 50% vlasništva i druga je kompanija imala 50%. I taj zajednički pothvat imao mnogo zaposlenika koji su radili za obje strane. But I was given the responsibility to move the organization. Naprijed, imao sam odgovornost u organizaciji, ali sam uskoro otkrio da nemam autoriteta u organizaciji. To može izazvati mnoge besane noći. Hvala. Steve, kada si ti osjećao tjeskobu? U početku karijere radio sam u inženjeringu i pokretao sam mnoge tvrtke za proizvodnju. I htio sam napraviti tvornicu za proizvodnju u Japanu, što je uspjelo. Otišao sam u Japan i dobio sam sjajan zadatak. Bilo je uspješno, proizvodili smo, rezultati su sjajni. Htio sam ostati, ali kompanija je rekla, završio si zadatak, trebaš se vratiti ovamo. Mislio sam kad sam se vratio, zbog tako velikog uspjeha, da ću moći raditi što god hoću, kasnije da će biti sjajno. Ali kad sam se vratio, nije bilo što raditi. Nisam imao nikakvih zadataka. U isto vrijeme,
su postavili potpredsjednika koji je htio smanjiti broj inženjera. Pa su onda počeli tražiti koga će sve otpustiti. I eto, ja nisam bio, imao sam najbolji zadatak ikada, morao sam se plašiti za posao. Plašio sam se, bio sam, osjećao sam se kao da sam na meti, nisam imao što raditi i kad su mi nešto našli, nisam shvaćao što žele da radim. I toliko mi je bilo teško da sam pao u depresiju, jer bio sam u kompaniji 8,5 godina, imao sam troje djece i mislio sam da će me otpustiti. Bila je to i tekakva tjeskoba. Da, to je tjeskoba i strah. Hvala. Ja sam u novo vrijeme. Kad je naš dragi prijatelj i čovjek, jedan od razloga do kojeg smo svi ovdje, Dražen Glavaš je nedavno iznenadno preminuo i obrinuli smo za njegovu obitelj. Pitali smo se što ćemo dalje. Pa sam ja nekako donio emocionalnu brzu reakciju da ću ja preuzeti odgovornost za vođenje liderskog samita u Hrvatskoj, a nisam znao što je to zapravo sve. I nisam znao na što sam sve pristao. Bilo je to jedna od onih stvari koje prati tjeskoba, jer ne znam što točno. Hoće li se ljudima svidjeti da to radim? A nije se niko drugi javljao za to. I vjerojatno se svi možemo lako sjetiti trenutak kad smo bili tjeskobni. I ovdje imamo samo 4 slajda za danas. Tako da hoću da ih obradimo pa da možemo razgovarati. Znači, postoji teorija obiteljskih sustava. There it is, my notes. It was invented by a really interesting guy named Murray Bowen. Mislio je vrlo zanimljiv čovjek, Murray Bowen, koji je živio u 20. stoljeću. Bio je istraživač na Nacionalnom institutu za mentalno zdravlje u Americi. Bio je pokretač promjena pristupa u psihoterapiji. Inače bi to bilo nešto na što nekoga iz obitelji dovedu jer je imao problema i identificiraju ga kao pacijenta sa mentalnim problemima. Međutim, on je rekao, znate, nekad kad ljudi dođu i pokažu ga kao pacijenta, zapravo oni su samo simptom većeg sustava funkcioniranja obitelji. Često je ona osoba za koju se smatra da je najbolesnija obitelj, zapravo ona koja se najviše trudi nešto je spasiti. Tako da je razvio cijeli sustav gdje je gledao kao, na obitelji kao sustave i radio je psihoterapiju s njima. Ovo su osnovne ideje, velike tema, ali evo sažetka. Tako. Rekao je da obitelji postaju sustavi, svaka je obitelj svoj sustav. A sustavi znaju s vremenom biti iskupljeni tjeskobom. Jer razmišljaju kako gledaju jedne na druge, prave kompromise i to dovodi do tjeskobe. A tjeskoba onda zna zavladati cijelim sustavom. To je poput paučine tjeskobe koja je zahvatila obitelj sustav. Ali ta tjeskoba se može transformirati kada se želi promjene. I vidio sam da je to dosta korisno razmišljanje za vlade, crkve, tvrtke, ne samo obitelji. Još jedna jako dobra ideja njegova koju su ljudi usvojili. Sustav vaše obitelji, kako je funkcionirao, vjerojatno ima velike veze s tim kako ćete voditi kao odrasla osoba. Dakle, prihvaćamo, usvajamo te obrasce ponašanja u mladosti i onda kada odrastemo, to nas oblikuje veliko. Steve i Ron, opet ću vas pitati, a vi ostali možete razmišljati. Boldly go after my friend. Smjelo ću se ukomiti na svoje prijatelje. Pitanje za svakog od vas je, dajte neki primjer
iz vaše obiteljske povijesti, što je utjecalo na vaše, što vam je pomoglo u vođenju i što vam je odmoglo u vođenju. Dakle, s tim, što ti je pomoglo u izdvoje obitelji kao vođi? Prvo da objasnim. Moj tata, je odrastao tijekom velike depresije 1930. Onda je otišao u drugi svjetski rat i borio se u Aziji protiv Japanaca. Vratio se kući, oženio se, nije išao na fakultet, radio je posao koji nije volio. Moja sestra je starija od mene. Moj tata se na temelju svoje obiteljske povijesti smatrao zakinutim za mnogo toga, pa je smatrao da i ja trebam biti zakinut. I njegove bio je takav karakter da vas nije znao nikako pohvaliti. I dok sam ja, kad sam ja odrastao, u djetinjstvu nisam osjećao brigu i potvrdu, a imao sam potrebu za to time. Pitao sam se kako da to prevladam. I zanimljivo, pozitivan ishod svega toga jeste da sam ja postao neko ko će se itekako truditi i birati najteže putove. Pokušavao sam uspjeti i prevladati taj manjak i dokazati svojem tati da zapravo nešto vrijedim. A negativna strana, cijele karijere morao sam se boriti s osjećajem da nisam dovoljno dobar, pa sam morao kompenzirati to tako da se pokažem još bolji. Da bi dokazao svom tati i sebi da sam dostojan. Moj tata imao i dobre kvalitete, neke principe kojih se treba držati, bio je vjernik i vjerovao je Bogu. Samo to nije znao prenijeti u odnos ljubavi i potvrđivanja prema meni. Divim vam sve što to možete reći, jer mnogi ljudi ne dolaze do te točke u životu da mogu tako nešto ispričati. Da mogu reći, hej, evo, ovo sam rešio. A za druge stvari znam da su utjecala na moj život. Tako da drago mi je što ste mi to rekli. Ron, što si ti dobro i loše primio iz svojeg odgoja? Imam suprotnu priču što se tiče odnosa s ocem. Dobra strana u tome što mi je tata uvijek govorio da sam superstar, da mogu što god želim, samo se trebam obrazovati i više raditi. On je bio vrlo vrijedan. Imao je jako dobru radnu etiku. Ako ga budem slijedio u tom, da mogu što god želim. Kad vjerujete da možete sve, onda možete nekad malo iskoračiti predaleko i sve pukne. Shvatite da baš i niste Superman. Ali, uglavnom je bilo dosta pozitivno. Jer guralo me naprijed da budem avanturista, idem naprijed. Idem za najtežim problemima koje mogu naći. Da mogu sve. But from a pride perspective, it's probably not that good. A što se tiče ponosa, vjerojatno nije baš tako to. Jer počneš razmišljati da se bolje nego što jesi. Zna to biti onda i negativnosti. Probably the biggest and most hurtful part, najteže, najteži dio odrastanja. Difficult to say, my dad was an alcoholic. I ovo nije lako reći, moj tata je bio alkoholičar. Dakle, to je izazvalo mnogo drugih problema. Vidio sam čovjeka koji je pomalo udaljen od svih nas. Veliki navijač, ali ne baš neki trener. Isto tako je to ostavljalo, opterećivalo obiteljske financije. Nekako sam se zbog toga osjećao kao da nisam dovoljno dobar, a ostala djeca u školi. So there was, I mean, and I hate to talk about that because it's a bit painful. Ne volim razgovarati o tome, jer je bolno. I got a bit of strength from it.
To me osnažilo. I'm going to learn to do things differently. Izvući ćemo se iz ovoga, napravit ćemo nešto drugačije. I'm afraid of it. So, but it hasn't hurt me. It hasn't hurt me at all to not. So, ali nije me ranio. And I just drove to try to do things better. I uvijek sam se trudio napraviti nešto još bolje. Making sure that my kids had, you know, somebody there with them, talking to them. I trudio sam se uvijek razgovarati sa svojom djecom, biti uz njih. And say this place is well taken care of. And so I think I was able to, through God's grace, see that this was a learning experience. I mislim da po Božjoj milosti vidim da je to bilo iskustvo za učenje, da je bilo dobro. As I move forward and have that position. I vidim što mogu unaprijediti. I wouldn't say the word dalje. Position is not the right word, but be a father and take that leadership. Ne samo na poslu koji radim, nego i kao otac. Wow. Yeah, that's also very... thank you for sharing that. Hvala za to. The truth of that. For myself, I'd say... Za sebe bih rekao... My father worked on safety systems for nuclear power plants. Moj tata je radio na sigurnosnim sustavima za nuklearnu elektranu. Odrastao sam uz osjećaj odgovornosti. Uvijek sve trebaš provjeriti. Don't take a really risky approach to things. Odveć riskirati. Tako da mi je lako biti dosta oprezan i temeljit u mnogim situacijama. A s druge strane, uglavnom mi je probleme riskirati, onda mi se žena smije, ali oženio se sa mnom, doseli u Hrvatsku. Ali kad god riskiram, jako sam ispunjen tjeskobom. Teško mi je iskoračiti u tome. I za sve nas koji razmišljamo o obiteljima, odakle smo potekli, i kako se to odigralo u vašem vođenju, to je veliko dobro ulaganje vremena. Hvala vam za priču. Idemo vidjeti kako ovo izgleda, koji su izvori tjeskobe kod lidera. Mnogo ih je. Izabrao sam tri koje lako razumijete, koje su česti u organizacijama ovdje. Napravili smo imena za njih. Prvo se zove trokut. Trokut je situacija kad imate tri osobe u razgovoru gdje bi trebalo biti dvije. Dakle, u životu i u odnosima treba biti razgovor s dvije osobe. Imate s nekim problem, razgovarite s njim. Ali mi to ne volimo. Teško nam je biti u direktnom odnosu prema osobi. Radije ćemo tračati s nekim drugim ili se buniti na naš odnos prema nekoj trećoj osobi. I tražiti snagu ili suosjećanje ili savjet. I tako stvaramo trokut. Kada dovodimo dakle treću osobu, kada uvlačimo nešto drugo, da bismo izbjegli ono što bismo zapravo trebali raditi, suočiti se s osobom. Recimo, kad se nađete s ljudima i znate da trebate razgovarati s nekim o nekom, nečemu, možete cijeli razgovor provesti razgovarajući o drugim ljudima koji donose probleme u tim. A nikad se nećete pozabaviti problemima s kojim imate s osobom s kojim razgovarate. Jer vam je lakše dovesti nekoga trećega. Dakle, trokut je situacija gdje imate tri osobe, tri stvari u situaciji gdje trebaju biti dvije. I često kao lideri bivamo uvučeni u trokute tuđih problema. Dakle, ljudi koji rade za vas kažu vrlo mi je teško sa ovim drugim kolegom. I ovisno o tome kako funkcionirate kao osoba, ili ćete odbaciti čitavu stvar, ili ćete se uplesti u tuđe probleme. Možda će vam biti drago što ste u tom trokutu tog lošeg odnosa među kolegama. I možda se možete pitati da li ste skloni pobjeći od toga ili ćete se dati uvući. Možda možete biti važni ovdje. Tako što sudjelite u tom razvoju. To su i trokuti. Dvostruki čvor. You have been sort of set up to fail. I think I see kako god napraviš, nećeš uspjeti. Toga ima mnogo u Hrvatskoj.
i naši odnosi prema drugima su dosta duboki. I ima dosta dubokih prijateljstva, a isto tako postoji čitav povijest vršenja usluga, gdje ste vi činili usluge nekom i neko za vas, gdje može biti teško kad se nađete u takvoj situaciji, kad trebate razgovarati ozbiljno s nekom osobom, ali nekog pogotovo ako ste iz ruralnih dijelova Hrvatske, reći ćete, ali taj je toliko učinio za mene, pomogao je mojoj obitelji kad mi je bilo teško, u teškim situacijama, ne mogu to promijeniti, ne mogu ga kritizirati. I onda imate problem jer znate da je situacija loša, a ako ne učinite nešto, bit će još gore. Jer neko će vam reći, trebaš razgovarati s njim. I ostaćete bez ugleda pred jednom grupom ljudi ako se pokrenete i napravite nešto u vezi s tim. I osjećate se kao da nemate izlaza. I zbog toga itekako osjećamo tjeskobu. Treći je literature is they call something a phantom strike. Nešto zovemo fantomski napad. Fantomski napad je kada neko dođe i kaže ja i mnogo anonimnih ljudi ne volimo kako ti vodiš. Dakle, ja imam za sobom čitavu vojsku, koja se sa mnom slaže, kaže da ti ne radiš dobro, ali oni se plaše to reći i trebaš mi vjerovati da govori u ime veće grupe ljudi. I to je suludo jer morate vjerovati toj osobi koja vam to govori i opet uhvatit će vas tjeskoba jer osoba insistira da ne možete razgovarati s tim drugim osobama. Ona se plaši razgovarati s osobama. Trokuti razgovori s tri osobe gdje trebaju biti dvije. Znači, dvostruki problem gdje gubite kako god, fantomski napadi, kada neko kaže da ima anonime pratitelji koji se ne slažu s vama. Postoje u literaturi 9, 10, 12 izvora tjeskobe, ali ovo su tri koje su najstupačniji. Steve, Ron, imate neke brze primjere? I can talk about triangles. I think I talked about double bind. Mogu govoriti. Yeah. O trokutima. Vrlo uobičajeno u poslovanju. Kad imate više ljudi u timu. Remember a time, and I'll just give one, because I could probably give 10. So Kathy comes to me and she says, you know, recimo, kad mi Kathy dođe i kaže, Dominic is always driving too hard, too fast, doesn't pay attention to the Dominic details. Radi prebrzo, ne pazi na detalje, i tim se zbuni. Ne možemo napred. Kada Dominic kaže, ne mogu raditi s Kathy, ona je preduboka, hoće sve razumjeti, ne možemo napredovati tamo. Keeps us, we're too slow. Now, well, two professionals come to me and say, hey, look, I can't get along with the other. Kada dođu dva profesionalca i kažu, ne mogu se složiti s ovim drugim. Ne razgovaraju međusobno o tome. To je meni trokut koji ne funkcionira. Moje rješenje za to, dam im treći, za da tako i nema veze ni sa čim. Recimo u ovom slučaju, kažem, ovog ljeta će nam doći neki studenti, napravim neki program, give them meaningful predstaviš firmu, teach them and show them neke zadatke i pokaži im kako i mi surađujemo među sobom. That's great. Reci mi kad si gotov. To je dobro, vratit ćemo se na ta rješenja. Podsjeti me ako ne spomenem to slučajno. Steve, ja sam imao fantomski napad na putu u Japan kad sam se selio onamo. Morao sam otići u Kaliforniju na 2 tjedna raditi u tvornici s timom Japanaca koji su morali vidjeti kako radi proizvodnja da bi otišli u Japan i vodi. Kad sam stigao u tvornicu u Kaliforniji, rekao mi je, svi se ovdje ljute na vas.
These are the people I'm going to be leading to start the plan. Ljudi koje trebam voditi. Kažu mi, svi se ljute na vas. Wow. To je bila tvrdnja. Yeah, wow. Yeah, I've often... I was laughing because I was thinking of the number... Smijem se jer sjetio sam se mnogih situacija gdje kad bi ljudi meni rekli. I često s dobrom namjerom. Kad kažu, Nolane, evo kako te doživljavamo u Hrvatskoj, to nije dobro. I neće reći, ja mislim da je tako. Ne, Hrvati misle da ne valja to. I možda su i upravo, ali kad se u nekoj novoj situaciji ne znate baš mnogo. I pretpostavljate da ovaj čovjek zna što govori i da govori u ime ljudi. I to će vas, i te kako će vas uhvatiti tjeskoba. Kako voditi ka zdravlju? Znači, ovo su stvari, pokazat ću vam knjige na kraju. Imate odličan podcast, ako slušate na engleskom, o toj temi. Kako ćete povesti ka zdravoj situaciji? Jedna od najboljih istina jeste da razjasnite sebi, da ne možete nikoga promijeniti, samo sebe. I teorija o sustavima, kaže da je koliko god je moćno kad su svi zaglavili, isto je moćno kad jedna osoba krene nekud. I ne možete nikoga prisiliti na promjenu, ali možete promijeniti sebi i pokrenuti mrežu poznanstava. Kao što su Steve i Ron dali primjere. Istražite svoju obiteljsku dinamiku. Biće tu i praktičnih alata što koristimo u fokusu, zove se činogram, gdje napravite dijagram svoje obitelji i to vam može pomoći da shvatite zašto vas hvata tjeskoba u određenim situacijama. I pokazuje nam i što nam može ići u korist. To je najveća ideja. Kaže, trebate biti osoba koja neće širiti tjeskobu. Znači, više nećete nadodavati tjeskobi u grupi. Nećete biti osoba koja će donositi još veći pritisak u grupu. Ali želite biti prisutni. Ne želite napustiti grupu. Želite otkriti kako biti prisutni, a opet ne biti tjeskobni. Recimo, kad dođe neko koji je ljut i želi nekome to ispričati, i vi ste voljni saslušati osobu. Strpljivi ste, znate slušati, ali isto tako zatim nećete odlučiti usvojiti svu tu frustraciju ili gnjev te osobe. Znate slušati, znate pomoći, shvatiti stvari, ali zatim vratite onda osobi njen problem. Dakle, morat ćeš učiniti to i to. Dakle, neću ja pokušavati popraviti stvari. Dakle, trebate biti neko ko neće širiti tjeskobu. I da nećete reagirati u tjeskobi. Još jedan korak jeste. Imenujte dinamiku među ljudima. Možete čak i objasniti ove koncepte ljudima koje znate. Možete reći, čini mi se da me vučeš u trokut. Izgleda da ti i ta osoba imate problema i ti hoćeš da ja budem tu treći koji će vas premostiti. I mislim da to neće pomoći ni tebi, ni toj osobi. Dakle, ako možete imenovati dinamiku, često u životu kada imenujete neke stvari, one izgube moć.
Another one, especially for leaders, is to expect a lot of. Još jedna stvar za lidere jeste očekujte veliki otpor. Kad počnete promjene uvoditi, čak i sabotažu. Ironično je. Mnogi sustavi, mnogi timovi su puni tjeskobe, ali ne žele se promijeniti, jer promjena bi donijela još veću tjeskobu. Dakle, mnogi bi ostali u stanju tjeskobe, jer strah od suočavanja, strah od popravljanja, čini im se gori od onoga što sad doživljavaju. Dakle, vođenje ka promjenama nije lako, jer ljudi se uglavnom opiru promjenama. I opet vi kao lider morate pokazati svoj stav, da ćete se ponašati na određeni način i reći, dobro, neću odustati. I trebate biti svjesni da nećete naletiti na odobravanje i da će se svi radovati. I zatim, imajte na umu da je ovo putovanje, a ne cilj. Dakle, nećete biti Jedi koji nema osjećaje, koji je uvijek u pravu u svakoj situaciji. Ako uspete napraviti okruženje u kojem želite napredovati i rasti, to je ono što trebate učiniti. I zadnji slajd. Vraćamo se na ovo. Čuli smo, Steve i Ron su rekli svoje priče. Vam se čini da ste u trokutu, gledajte kako da izađete. Trokut je uglavnom kreću tako što neko pita mogu li ti povjeriti tajnu, a vi ne znate koja je tajna. Kažete dobro i onda vas strefe. Znači, recimo, ako je u pitanju prijatelj i u pitanju bračni par i vi čujete nešto zbog čega ste u teškoj situaciji. Ali zbog toga što je neko rekao mogu li vam reći neku tajnu, to ne znači da trebate ostati u toj užasnoj situaciji. Tada želite reći ja to ne mogu nositi. Imaš 24 sata da kažeš bračnom drugu ili ću ja. Napustiti tjeskobu često morate, da biste se rešili tjeskobu, morate često napraviti nešto paradoksalno ili neobično. Ako imate dvostruki taj problem, ako ne znate kuda krenuti, tada trebate potražiti savjet. Pitajte druge. Vidite, postoji i treći način. Ali ako je jasno da postoje samo dvije opcije, tada trebate izgubiti brzo i dobro i reći dobro, nemam kako pobjeći, nek se dogodi i idemo dalje, jer nećete pobjediti. A fantomski napadi, to se često događa u crkvama, ljudi se plaše doći k vama. I to jednostavno možete reći, uvedi nas sve u razgovor, recite ko je ko, ili nećemo razgovarati. Jer će svi izluditi. Nadam se da vam ovo pomaže, da vidite kako se možete diferencirati i kako možete reagirati, tako da znate ljudima da znaju tko ste, ali dalje, da ste i dalje uz druge ljude, da želite poznavati, biti s njima, da želite da rastu, i vi rastete, da nije stvar u mržnji prema ljudima i da se ne želite odvojiti od njih. Steve, kako si ti riješio to što se Japanci mrze? Well, I met all the Japanese people and upoznao sam se s Japancima. Počeo se sastajati s njima i rekao, ima li nečega što vam smeta kod mene? I svi su rekli, pa baš i ne.
I onda sam saznao da onaj koji mi je to rekao da je bio jedini koji se ljuti na mene. Jer on je htio voditi čitavu stvar. Bio je ljut što sam ja dobio ulogu vodstva. I lagao mi je. I aktivno se trudio sabotirati me. Okrećući sve protiv mene. Međutim, ja sam se sprijateljio s drugim direktorima i brzo su uvidjeli da je taj čovjek bio lažac i cijelo vrijeme u Japanu nismo uspjeli riješiti taj odnos s njime, jer on me stalno pokušavao potkopati, ali sam se sprijateljio i zbližio s drugim. I njega sam jednostavno ignorirao, iako je i on imao moć. Ali na kraju mnogi nisu vjerovali. Jer su vidjeli da je manipulativan i da je prevrtljiv. Tako da zadatak je uspio unatoč njemu. To mi se sviđa u toj priči. To je situacija gdje je tjeskoba stvarno jaka. Ali išao si naprijed kao ostvarivanju odnosa s drugima. Širio si se, razgranao si se, jer neki će se ljudi uvući u sebe i reći, valjda me svi zapravo mrze. Mislim da upravo je to ovaj materijal, da treba ići sprijateljavati se unatoč svemu onome što nas može paralizirati. Shvaćao si, događa se još nešto. To se često događa. Kad ljudi kažu ja i još grupa ljudi, ne slažemo se s tobom. To je često prikrivanje nečega što se događa u jednoj osobi. To je odličan primjer. Ron će govoriti o pregovaranju sutra na seminaru. Ako se niste prijavili na to, prijavite se. Ron će govoriti o tom zajedničkom poslovnom pothvatu. Kako se snalaziš u tim problemima? Bilo je zanimljivo. Prvo sam morao promijeniti razmišljanje o vođenju. Sa zapadnjačkog stava i razmišljanja. Kada dođete i odgovorni se za nešto, obično, trebate tražiti od ljudi da dobro rade. Ali uvijek imate i tu moć da kažete radi ovako i onako. Ali ja to nisam mogao. Bio mi je problem i bile su to besane noći. Jer imaš priliku napraviti tvornicu i napraviti dobru potporu za organizaciju i proizvod. You have to support the organization with a product. You must manufacture. Ali kada želiš podupreti organizaciju proizvodom, to moraš učiniti. To je način na koji prilagodljiv, prihvatljiv klijentu, inače si otpušten. Ako klijent želi motor za pola godine, moraš to napraviti, inače nemaš više posao. Without a lot of conversation. Ali ja ne mogu odlučivati bez mnogo razgovora. Dobra je vijest. I'm not going to talk a whole lot about negotiations, but boy, I got a lot. Neću puno govoriti o pregovorima. There's a bright side to leading. You have no authority to lead or no positional power to lead. Ima i dobre stvari kada vodiš, a nemaš pozicijsku moć za vođenje. Process and thinking is how do I get people to agree with the direction? Razmišljaš o tome? Kako da se ljudi slože s mojim postupcima? It comes down to a real desire and a strategy to get everybody to buy into the way. Sve svede na želju i strategiju da svi prihvate vašu ideju. I tako je s pastorima velike crkava. Pokušavate nešto učiti i pokretati ljude u nekom smjeru, a nemate autoriteta. Imate 1000 ljudi u zajednici. Učite ih i kažete trebamo napraviti program izgradnje, jer taj razlog mora biti jako dobar. Osim ako se zbilja ne slažu
mind change of my leadership style to a good leadership style, where we talked a lot, we conversed a lot, we treba nam dobar liderski način vođenja, gdje razgovaramo, tražimo usmjerenja. And it was a deep respect for the culture. I bilo je tu duboko poštovanje prema kulturi u Kini. Negotiations and alignment are very, very important. Razgovori i slaganje su jako važni. I oni vjeruju da se svi moraju potpuno slagati. The platform out from under me. Znači, kad me oduzmeš kotače, platformu, i kažeš mi, i dalje imaš dužnost dovesti organizaciju do cilja, onda moraš potpuno drugačije razmišljati. But it was a huge growth process for me personally. Dakle, bio mi to veliki problem, ali je isto tako i proces rasta. I really appreciate about your story, it comes to mind for me at least, is the idea that you didn't lose. I ono, tvoje priče mi se svidalo što nisi izgubio sebe. Znao si da si čovjek iz Forda. I znaš što se očekuje. Ford me zapošljava, to mi je pozicija, ali si bio spreman uskočiti u kineski dio situacije i ne zapeti i reći, dobro, ajde da vidimo kako stvari funkcioniraju. Ovo je drugačija stvarnost i tvoj uspjeh. Jeste u tome što si uspio premostiti ta dva svijeta. I to je često kada ljudi razgovaraju o tome kako biti osoba koja ne štiri tjeskobu. Nećeš se potpuno poistovjetiti sa drugima, nego znaš ko si, ali možeš se kretiti ka njima. Možeš biti blizak s njima, a opet paziti na viši cilj. And come back tomorrow if you want to. Sjajni primjeri. Vratite se sutra da čujete više. Thank you. Hvala. So my last slide is I zadnji slajd. And then once I do this part, we'll turn off the recording and we can kada ovo završimo, završit ćemo snimanje. I diskutirat ćemo otvoreno. Kako možete provesti to u djelo? Prvo, trebate razmišljati. Koji je veliki izvor tjeskobi među odnosima za vas? Dakle, vezano za ono što smo razgovarali, kako stvari zapravo? Jer ako se radi o nekom trajnom izvoru tjeskobe, onda je tako zato što su stvari zapele. A zapelo je zbog nečega, negdje. I kad se pitate kako dovesti do promjena, nešto se toga može iznenaditi. Možda smo zapeli jer se trudimo više i više. Uvijek je u obitelji važno truditi se što god neko kaže. A nekad promjene dolaze kada pokušamo nešto novo, iskušamo nešto novo. Zatim slično pitanje. Koja osoba u vašem životu sada predstavlja najveći izvor vaše tjeskobe? I zbližavalo ti se s tom osobom ili se udaljuje? Da li vam donosite skobu pa bježite ili donosite skobu pa joj se približujete? To često radimo s djecom. Kad im ne ide, onda se trudimo približiti se sve više i više. Približite se njihovom životu. I šta je s tom osobom? Da li se ta osoba približuje vama ili se udaljuje? I kako to utiče na vaš odnos? Ako bježite jedno od drugoga, ali često se događa da jedna osoba bježi, znači ka pozna bliskosti, a druga bježi. I kako do toga dolazi? Evo, možete nešto iskušati već i večeras. Pitajte članove obitelji, kako znaš da mi nije dobro prije što sam to znam? Pitajte djecu, kako znaš da tata ili mama nisu dobro prije nego što kažem išta? To može razotkriti mnogo toga. Kad shvatimo da drugi vide, kako nam je mnogo bolje nego što mislimo. I nekad znamo vidjeti znakove na drugima koji otkrivaju kako su pod pritiskom.
I evo rizičnog pitanja, možete pitati tim, kako moja prisutnost u prostoriji mijenja dinamiku? Što se događa u prostoriji kad sam tu i kad nisam tu? Ako želite vrlo zanimljivi razgovor sa svojim timom, eto pitanja. Kako je moja prisutnost? Kako me vi doživljavate? I možda otkrijete? Možda vas odgovori iznenade. Evo ovo su izvori. Upravljanje liderskom tjeskobnošću. Čovjek je razmišljao o tome u kontekstu organizacija, ima podcast koji je sjajan. I mnogi materijali koje koristimo od njih sam uzeo. Zatim knjiga gdje je jedan židovski rabin koji je živio u Washingtonu. Ima fantastične priče. Uz to, ovo su događaje za naredne tri noći. Ron sutra razgovara o pregovaranju. Možete mi poslati e-mail ako nemate registracijski link u srijedu. S nekim našim drugim partnerima imamo seminar o tome što smo naučili u godini pandemije. Vrlo zanimljiv čovjek iz Floride koji je vodio veliko učilište tamo. Možemo govoriti o molitvi za posao, molitvi na poslu. Steve i Ron imaju jako zanimljiva iskustva. Pa možete čuti više o tome. Evo, gasimo snimanje.